Brzi internet danas je neophodan kako za osobnu, tako i za gospodarsku upotrebu. Zato je Brodsko-posavska županija krenula s projektom razvoja infrastrukture širokopojasnog pristupa internetu u svim mjestima. Važnost projekta je u činjenici da će obuhvatiti sva mjesta, čak i ona koja telekomi trenutno ne pokrivaju jer nisu komercijalno isplativa. Projekt je u završnoj fazi prijave, a prošao je dvije javne rasprave. Sada su dokumenti završeni nakon javne rasprave. Izrađivači dokumenta su obzirili sve te primjedbe, sugestije, prijedloge teleoperatera. Dokumenti su poslani u HAKOM na davanje konačne suglasnosti. Čim dobijemo konačnu suglasnost, mi ih prijavljujemo na financiranje iz operativnog programa konkurentnosti kohezija. Rok za prijavu je 17. lipanj. U izmjene projektne dokumentacije moralo se ići nakon tehničkih prijedloga Telekoma. Primjedbe stručnog i tehničkog karaktera ne mogu ih sad detaljno analizirati, ali su obzirene one koje su prihvatljive i ugrađene u konačni tekst dokumenta i sad vjerujemo da neće biti nikakvih problema da HAKOM da suglasnost na takve dokumente, jer su izrađivači paralelno zbog stješnjenih rokova surađivali sa HAKOM-om, pa dio po dio dokumenta već dostavljali na uvid, a sad evo vi danas smo dostavili kompletne dokumente potpisane od župana i vjerujem da će HAKOM brzo dati suglasnost kako bi ih na vrijeme prijavili. U županiji su uvjereni da će projekt proći na natječaju. Da će biti ugovoreni u svojoj toj izgradnji, da ćemo svim našim sugrađanima u takozvanim bijelim područjima, dakle u ruralnim područjima gdje je internet vrlo slab ili gdje ga uopće nema, omogućiti ne samo internet nego i brzi internet, a poglavito je to važno i ne samo za građane nego i za gospodarstvenike koji posluju u ruralnim područjima kako bi u svojim poslovnim procesima imali osigurani brzi internet. Uz dva projekta Brodsko-posavske županije koja pokrivaju 16 općina, u završnoj su fazi i projekti kojima su nositelji gradovi Nova Gradiška i Slavonski Brod. Grad Slavonski Brod zajedno sa svojim rubnim područjima je jedan projekt obzirom na broj korisnika i priključaka i grad Nova Gradiška zajedno sa 10 općina bivše općine Nova Gradiška, to su ta 4 područja i svaki je u nekakvoj svojoj izvedbi oko 100 milijuna kuna. No, to će ukupna vrijednost projekta će biti određena javnom nabavom za izabir operatera koji će to raditi. Javna nabava će dati konačnu cijenu. Tako bi sva 4 projekta u županiji trebala biti spremna za prijavu u danom roku. Mislim da ćemo svi to stići na vrijeme prijaviti, ali svi to na neki način paralelno radimo. Svi radimo sa istim izrađivačem, tako da vjerujem da ćemo sva 4 projekta i ova 2 županijska i ova 2 gradska na vrijeme završiti, dobiti suglasnost i prijaviti. A time bi širokopojasni internet trebao biti korak bliže svakom kućanstvu u Brodsko-posavskoj županiji.